Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Gledate emisiju Zlato ravnice i ovoga puta pripremili smo vam zanimljive teme. Prije svega, bavit ćemo se kvalitetom meda u Hrvatskoj, no donosimo i detalje o proizvodnji batata i kivana u Slavoniji. Ne kaže se uzalud da je poljoprivredna proizvodnja proizvodnja u tvornici na otvorenom, a kada je nešto na otvorenom znači da je izravno izloženo vremenskim prilikama i neprilikama. Najbolje su to ove godine na svojoj proizvodnji osjetili pčelari jer suša je učinila svoje i meda je malo. No zato je njegova kvaliteta obrnuto proporcionalna. Pčelarstvo je danas u Hrvatskoj jedna od rijetkih poljoprivrednih grana koja bilježi uzlaznu putanju. Iako nema velik broj onih koji se profesionalno bave proizvodnjom meda i proizvoda od meda, jer uglavnom je riječ o hobiju ili dodatnom prihodu, pa se u pčelarenje mahom uključuju osobe treće životne dobi. Ove godine smo imali vrlo malu proizvodnju meda, gotovo nikakvu u Dalmaciji, u Lici, u Gorskom Kotaru, pa onda Istra, nešto malo, bilo je kadulje, ostale paše su recimo u tom dijelu izostale, a onda Slavonci su ove godine imali dobar prinos po košnici, ne tako dobar kao što je znao biti, ali u odnosu na klimatske promjene koje nas svakim danom smo svjedoci da su sve veće i sve izraženije klimatske promjene, onda možete misliti koliko to utječe i na pčele i na prinos nektara po pašama koje imamo. S približno 11.000 registriranih pčelara čini se kako smo ipak dosegli vrhunac po tom pitanju. A dodatan rast proizvodnje vezan je uz pokrivanje većeg broja paša, što je u Hrvatskoj trenutačno problem kojega prvo treba riješiti na višim razinama. Mi imamo i problema sami prilikom seobe. Dakle, da bi mi mogli iskoristiti sve paše, moramo seliti pčele sa jedne paše na drugu pašu. Tu opet dolazi do popriličnog broja problema koje trebamo riješiti na nivou Hrvatske, odnosno na nivou Hrvatskog pčelarskog saveza i dalje spustiti normalno prema korisnicima takvih paša. Da se paše mogu bolje iskoristiti, sigurno se može bolje iskoristiti i da bi mogli biti izvoznici, možda je to pretenciozno reći, ali vjerojatno u nekim količinama i da određenih paša. S ovom procjenom slaže se i jedan od pobjednika ovogodišnjeg ocjenjivanja meda, Željko Trupković iz okolice Čakovca. Pčelarstvo općenito i kao poljoprivredi ne ostaje sigurnost. Ja sam inače u radnom odnosu i ja se ne usuđujem krenuti profesionalno u pčelarstvo. Za to bi mi trebalo barem 250 košnica. Normalno trebamo računati da svaka godina nije ista, kad je ona loša i kako tu godinu progurati, kako platiti režije i tako dalje. Tako da pčelarimo sa nekih, recimo izimili smo 120 košnica, 90 proizvodnih i to nam je onaj maksimum trenutno i sumnjam da možemo više postići osim sa više selidbe. A kako smo čuli, upravo ova godina jedna je od onih koje je pokolebaju većinu pčelara kojima je proizvodnja meda još uvijek hobi. Obzirom da je to jedno bilo sušno razdoblje pa smo pojedinim dijelovima godine imali i kišna razdoblja i da kako to se odrazilo na jednu razinu količinu proizvedenog meda po košnici. Analogno tome i mnogi pčelari su jednostavno, ja bih rekao, i odustali kad je u pitanju dostavljanje uzoraka na ocjenjivanje meda. Ove godine mi smo imali 109 uzoraka meda, imali smo 27 uzoraka pahovina i imali smo 8 uzoraka mednih pića. Srećom, kvaliteta i kvantiteta u slučaju meda su najčešće obrnuto proporcionalne. Tako da smo imali od 109 uzoraka 57 smo imali zlatnih žlica, 40 srebrnih, 10 brončanih žlica i dva proizvođača su svega dobile diplomu. Godina ima boljih i gorih, no jedan se problem posebno iskristalizira ove godine – uvoz. Više uvozimo meda jeftinog na tržište Republike Hrvatske nego što izvozimo. To pokazuju prije svega podaci za 6 mjeseci ove godine, gdje smo negdje izvezli svega 111 tona, a uvezli smo čini mi se negdje oko 456, znači gotovo 1:3, 1:4, jel, je odnos uvezenog u odnosu na izvezeno. Ranijih godina smo bili prepoznatljivi u Europi kao izvoznici meda, izvozili smo i čak i preko 1200 tona meda. Trupković kaže kako o izvozu za sad ne razmišlja. Mi prodajemo sve na kućnom pragu. Naši kupci znaju od koga kupuju.
u trgovačkim centrima, ja mislim da nikad ne znaju koji Kines je proizvel taj med, u kakvim uvjetima je bil vrcani, s kojim stricima su bila liječene bolesti. Tako da mislim da su naši konzumenti puno sigurniji kad kupuju doma kod pčelara. Jeste li vi pokušali izići van, na vanjsko tržište? Imamo premale količine. Nekako udruživanje sa ostalim manjim pčelarima? Pa mislim da bi tu trebalo malo poraditi na tome, ali velim, mi smo ono, dopunska djelatnost, preslabi smo za nekaj takoga. A i trenutno sve doma prodamo, čak nam nedostaje, onda, a normalno, prodajemo sam svoj med. Njega smo sigurni. Izvoz kao rješenje ne vidi ni Dušević. Cijena na svjetskim tržištima, odnosno na europskom tržištu, to je priznata cijena koja je za sve medove. Dakle, tu se kreće i u Europi kod nas na velika prodaja negdje između 3 eura i 3,7, ovisno o kojoj se vrsti meda radi. Ako se može plasirati med u svojoj državi po zadovoljavajućim cijenama, onda uistinu jedan takav napor pojedinca samoga, svakog pčelara, bi bio izuzetno i skup, znate. Za to imamo mi naše tvrtke koje se već davno bave otkupom meda i koje bi vjerojatno mogle krenuti u izvoz domaćeg meda, a ne u uvoz meda iz drugih država koje nisu u Europi i koje jesu. NAD smatra da je jača zastupljenost na vanjskom tržištu izuzetno bitna i to ne samo zbog bolje zarade. Prvenstveno iz razloga toga što stvaramo druge pretpostavke za jedan kvalitetan pristup tome, to je prije svega dobivanje oznake meda, jer poznato je da je slavonski med dobio nacionalnu oznaku kvalitete, da je procedura oko dobivanja europske oznake, odnosno registracije. Prema tome to će činiti i druge regije sa prostora Republike Hrvatske. Puno radimo zajedno, Gospodarska komora, Ministarstvo poljoprivrede, Hrvatska poljoprivredna agencija, na promociji, brendiranju domaćega meda. Ići će novi oblik pakovanja sa hrvatskim znakovima, jel, na staklenkama. Gospodarska komora puno pomaže na nastupima sajma, sufinanciraju se 50 i više posto troškova na nas i sami na prostorima Republike Hrvatske. Želimo jednostavno tu jednu prepoznatljivu gospodarsku djelatnost poljoprivrednu, stvarno stvoriti sve pretpostavke da ona bude uspješna kao što je bila prije 5-6 godina. Uz sušu pčelarima probleme prave i bolesti, a među najpoznatijim je varoa. Varoa destruktor je parazitsko oboljenje dobro poznato kod pčelara. Ono što je dobra vijest da se znamo nositi sa tim problemom. Ono što je danas rečeno na predavanju je da postoje različiti pristupi borbi protiv tog parazita. Ono što je naglašeno je organski pristup, dakle što pčelarima garantira da imaju zdravo leglo, da se oslobode, da se znaju nositi sa varom destruktor i da imaju sigurnost primjene tog lijeka i da imaju ono što je najbitnije higijenski zdravstveno ispravan kvalitetan med. A hrvatski pčelari napreduju ne samo po pitanju meda, već i proizvoda od meda. Ima ih desetak i više, znači sad smo uzeli u obzir i ocjenjivanje i cvjetnoga praha, puno se pravi kvalitetnih proizvoda, pića i likera na bazi meda, radimo proizvode za poboljšanje zdravlja, rade se veliki u opsegu i suveniri koji daju jednu cjelokupnu lijepu sliku o pčelarstvu i mislim da je te gospodarstvenike koji su izuzetno korektni, marljivi i vrijedni, treba i podržati i nastojat ćemo. Eto, 22 godine smo sa njima, imamo jedno čvrsto obećanje da ćemo to činiti u budućnosti. NAD je zaključio kako značajnih pomaka ima i kada su u pitanju pakovine meda, da su pčelari shvatili da je vizualni identitet ambalaže vrlo bitan kako bi svojom prepoznatljivošću i uočljivošću privukao kupca u trgovini da posegne upravo za tom staklenkom na polici. Grad Vinkovci i Vukovarsko-srijemska županija bili su domaćini dvodnevnog stručno-edukativnog skupa za uzgajivače koza i ovaca. Naime, održano je i stručno savjetovanje i za uzgajivače koza i ovaca, a ujedno je održana i izložba sireva. Ovčarstvo i kozarstvo u Hrvatskoj se iz godine u godinu potvrđuju kao najžilavije i sve unosnije grane stočarske proizvodnje. Jedan je od zaključaka s Vinkovačkog stručnog skupa, kojem se odazvalo oko 150 poljoprivrednih gospodarstava iz cijele Hrvatske. Ovo je 19. po redu izdanje savjetovanja uzgajivača ovaca i koza u Republici Hrvatskoj i 18. izložba hrvatskih i ovčih i kozih sireva.
Dakle, jedna tradicija koja traje dugih 19 godina, suradnje između Hrvatske poljoprivredne agencije i Hrvatskog saveza uzgajivača ovaca i koza. Savjetovanje se godinama organizira sa ciljem prije svega transfera znanja. Budući da, evo, ako ste pogledali program, onda možete vidjeti da je čitav niz stručnjaka i znanstvenika iz ovčarsko-kozarskog sektora danas ovdje prisutan. Dakle, primarno transfer novih znanja, ali isto tako razmjena ideja i proizvodnih iskustava proizvođača koji nazočni su i ove godine negdje u broju od oko 150. S druge strane, kad govorimo o državnoj izložbi ovčih i kozih sireva, taj smo segment predstavljanja ovčara i kozara također započeli sa ciljem i sa željom prijenosa znanja, unapređivanja tog itekako bitnog segmenta u ovčarskoj i kozarskoj proizvodnji. Dosegnuli smo jednu odista respektabilnu razinu kad govorimo i o raznovrsnosti i o kvaliteti tih proizvoda. Dobar dio te palete će se moći danas vidjeti ovdje i u Vinkovcima, gdje je 40 proizvođača sa registriranih objekata sa svojih OPG-a predstavlja danas ovdje svoje proizvode. Recite nam malo vaš kratki osvrt na stanje u ovom sektoru, pogotovo nakon ulaska u Europsku uniju. Pa, ja bih rekao da je ovaj sektor ovčarstva i kozarstva jedan od žilavijih stočarskih sektora i grana stočarske proizvodnje u Republici Hrvatskoj. Kad pogledate unatrag 15 godina, onda ćete vidjeti da su brojke u ovčarstvu i kozarstvu uglavnom rasle, da su one posljednjih godina itekako stabilne. Dakle, nemamo negativne trendove u ovčarskoj i kozarskoj proizvodnji i dapače, rekao bih da postoji značajan potencijal i značajna mogućnost za unapređivanje ovog dijela, bilo da se radi o proizvodnji mesa ili o proizvodnji mlijeka, a onda nakon toga, nakon prerade u proizvodnju visoko kvalitetnih ovčih i kozih sireva. Tržište pokazuje i za jednom i za drugom vrstom proizvoda veliku potražnju. Čitav niz proizvoda iz ovčarsko-kozarskog sektora, bilo da se radi o janjetini, jaretini ili sirevima, potječe od hrvatskih izvornih pasmina, što je pretpostavka za zaštitu tih proizvoda oznakama kvalitete, najprije na nacionalnoj razini, a nakon toga i na europskoj razini, što proizvođače tih proizvoda stavlja u jedan konkurentniji položaj u odnosu na one druge na tržištu koji, dakle, nisu u toj situaciji mogućnosti zaštite tih proizvoda. Kad govorimo o ovčarsko-kozarskom sektoru, paška janjetina u ovom trenutku uživa europsku razinu oznake izvornosti. Lička janjetina je završila proces na nacionalnoj razini i evo informacija najsvježija, gotova je i specifikacija za zaštitu paškog sira. Pored tog dijela, nemojmo zaboraviti da imamo 9 izvornih pasmina ovaca koje se uzgajaju u Hrvatskoj, 3 izvorne pasmine koza, dakle postoji čitav niz proizvoda koji mogu slijediti ovaj put paških ličkih ovčara u ovom trenutku. Jeste postojali problem ili koji su razmjeri njega da nisu svi registrirani, pa nisu, da kažemo, nekako uključeni i evidentirani u tom sustavu ovčarske kozarske proizvodnje? Ne znam što znači da nisu registrirani. Hrvatska poljoprivredna agencija administrira, upravlja registrom ovaca i koza, gdje sukladno zakonu svaka lokacija na kojoj se nalazi i jedna životinja mora biti u tom upisniku. Dakle, i upisniku same farmi i upisniku samih životinja. Različite su dalje razine gdje ovčari i kozari participiraju u određenim sustavima. Dakle, svi su bez iznimke u toj osnovnoj, elementarnoj, početnoj bazi. A dalje je ovisno o želji, volji, proizvodnim ciljevima, ambicijama samog proizvođača određena i razina njegovog sudjelovanja u određenim aktivnostima koje skupa provode Hrvatska poljoprivredna agencija i Hrvatski savez uzgajivača ovaca i koza. Primarno tu mislim na uzgojne programe, dakle kroz određene uzgojne metode i ciljeve povećavanje proizvodnih mogućnosti određenih populacija, to je onaj dio koji nije obvezatan za same uzgajivače, ali određena sigurno populacija ljudi koji se bave ovčarstvom žele biti nositelji onog genetskog unapređenja tih populacija i onda nakon toga sudjeluju u uzgojnim programima. Kad govorimo o ovom drugom segmentu zaštite, također nositelj same zaštite je organizirana skupina proizvođača. Dakle, svi oni koji uviđaju prednosti zaštite svog proizvoda kroz
jedno organizirano udruženje mogu krenuti u taj put zaštite. Ministarstvo svake godine iz državnog proračuna osigurava sredstva pomoći za izradu sve potrebne dokumentacije za zaštitu određenog proizvoda. Tako je to bilo i ove godine i značajan broj organiziranih uzgajivača, proizvođača određenog proizvoda i koristi ta sredstva. Proizvođači sireva s priobalja ne mogu se požaliti na svoje rezultate, ali zato uzgajivači ovaca i koza iz Vukovarsko-srijemske županije nisu bez problema. Njih mori koji sve druge, dakle ta neorganiziranost, ali ono što je, budimo iskreni, nekonkurentnost na tržiću baš dijelom i zbog neorganiziranosti, s druge strane pregovaračka pozicija hrvatskog seljaka, primjer proizvođača je jako, jako loša i tu nešto treba učiniti. Osim toga, izvori financiranja su uvijek dvojbeni, njima su najteže dostupni europski fondovi. Ima dosta ozbiljne probleme, ja čak mislim da tu nema problema u smislu uzgoja tehnologije pa ni tržišta, ali kako doći do novca, kako se bolje organizirati, kako snažnije nastupiti, kako da te bolje vrednuju, to je njihov problem. U Hrvatskoj je trenutno više od 630 tisuća registriranih ovaca i oko 100 tisuća koza. Dvotjedno se savjetovanje o toj tematici po prvi puta održava u istočnoj Hrvatskoj. Situacija na terenu u ovčarstvu i kozarstvu u Hrvatskoj je vrlo stabilna već dugi niz godina. Nema nekakvih većih odstupanja kao što to imamo u drugim granama stočarstva. Naši proizvođači su već kroz dugi niz godina i samog savjetovanja imaju jako dobar kontakt sa strukom. Slušaju struku, na početku je bilo malih trzavica, ali počeli su slušati struku i to je rezultiralo zbilja vrhunskim proizvodima, vrhunskim sirevima. Stručno povjerenstvo nije imalo lak zadatak proglasiti najbolje proizvođače sira i drugih mliječnih prerađevina. Među brojnim priznanjima, šampionom manifestacije proglašen je paški sir Domagoja Prtorića. Dolazim sa Paga, kao što znate, iz Kolana na otoku Pagu, to je koljevka paškog sira. Imam 290 ovaca, od toga 230 muznih i bavim se proizvodnjom paškog sira 25 godina u praktički od kad sam završio srednju školu. Je vam ovo prvo priznanje ovakve vrste, što vam ovo znači? Pa znači mi puno, svako priznanje znači jednu obavezu da se držimo te kvalitete i tako. Nije mi prvo priznanje, prvo mi je priznanje na razini države, ali dobio sam već zlatne plakete na ovim manjim izložbama i tako. Koliko godišnje proizvedete, kako ide sa plasmanom? Proizvedeno oko 3 tone paškog sira. Plasman ide bez problema, prodajemo po restoranima i na kućnom pragu i tako. Recite nam, podsjetite koliko dugo se u Mrenčacima bavite uzgojem koza, koliko imate trenutno koza i evo kako ste se predstavili evo na ovoj tradicionalnoj izložbi. Pa evo, radimo 25 godina. Bavimo se uzgojem koza, negdje od Domovinskog rata, a 5-6 godina kako smo registrirali siranu, za koze sireve, tako da radimo legalno, normalno, jel? I morali smo. A trenutno imamo 42 koze, eto nažalost zbog nedostatka zemljišta morali smo smanjiti. Imali smo ih prije 5-6 godina i 80, ali evo stagniramo, padamo. Preda nam je potražnja za sirevima nevjerojatna. Mogli bi prodati 10 više sira nego što proizvedemo sad. Evo, za zadnjeg posjeta vašem gospodarstvu ste se trudili proširiti te površine za ispašu koza, očigledno je negdje zapelo. Nažalost, evo vidite kakva je situacija. Negdje je i to je dobro zapelo, da. Ali evo, mi kukamo, plaćemo, molimo, kumimo, propašćemo, zatvorit ćemo. Ako ne, evo vidite, ova godina je bila dosta sušna, kod svih i smanjen urod, ne znam kako ćemo isprijati i ovo prehraniti što imamo koza. A ne možemo životinje držati ne ishranjeno, jasno. To je ludak, zna. Kako je s plasmanom, uglavnom ste bili orijentirani prema našem priobalju, kako je sad situacija s plasmanom? Da, još uvijek radimo, eto sreća, pa radimo za njih. Naime, imamo plasman sira, što je najbitnije tokom ljetnih sezona, mjeseci, kad sirovi baš u Slavoniji ne idu, jel? Pa i nigdje kad gledate, jel? Ali evo, na moru to ode, turisti to fino popapaju i oni zadovoljni, mi zadovoljni. Međutim, evo sada, proljeće, prije sezone i poslije sezone, moramo na sajmima prodati. Dobro, ni to nije problem, evo sad ide sir, recimo, potražnja za sirima velika. Evo, kako se priznanje dobilo ovdje u Vinkovcima? Pa evo, 2 zlatne medalje i 1 srebrna, da naše sireve.
Što biste preporučili, imate raznovrsnu ponudu sireva sa čim sve? Ama da, radimo stotinu vrsta sireva skoro, radimo svim svačim. A čujte, to je takav posao, vi morate zadovoljiti razne vrste kupaca. 100 ljudi, 100 čudi, kako kažu. Jel? Znači, morate više vrsta da bi više prodali. Jel? I onda mi, često naša znatiželja da probamo napraviti neki sir novi, da ubacimo nešto novo. Evo sad smo ubacili jedan novi sa cimetom, dodatkom cimeta, zanimljiv sir. I evo ljudi malo ne razgrabili taj sir. Da. Pa imamo jedan čokolada, lješnjak, pa evo aronija, dodatak aronije. Aronija poznata, sve raširenija na našim poljima, zanimljiv isto sir. Jel? Tako da evo, guramo pomalo. Vrijeme je za osnovnu gnojidbu trajnih nasada NPK gnojivima iz Petrokemije. Tako vraćamo tlu potrebna hraniva te stimuliramo rast i razvoj biljaka sljedeće vegetacije. Osnovna gnojidba povoljno utječe na dobru rodnost, bolju obojenost plodova i veći sadržaj šećera i suhe tvari. Petrokemija Kutina. Dobrodošli, ovo je naš dom. Ormar GD 180 cm 2719, predsoblje Accardo 999, francuski ležaj Romb 200 x 160 cm 3979, program Nordic, akcija 40% popusta, kutna garnitura Monaco 4490 kuna. Naš dom u Vinkovcima, Bana Jelačića 65 i Josipa Lovretića 3 i u Vukovaru, Priljevo 203L. Dobrodošli, ovo je naš dom. Proizvodiš vino, med, mesne delikatese ili neki drugi poljoprivredni proizvod? Nudiš smještaj u ruralnom prostoru ili posebnu turističku ponudu? Želiš privući veći broj kupaca i povećati vlastite prihode? Sve što trebaš je kliknuti na www.aweb.hr i odabrati neku od ponuđenih opcija. Samo jedan klik dijelite od kupaca na internetu. Aweb, ulaznica u svijet interneta. U 2003. godine u Hrvatskoj je bilo navodnjavano tek manje od 1% poljoprivrednih površina. Odmah se pristupilo donošenju nacionalnog programa navodnjavanja i bio je plan pokriti 65 tisuća hektara površina sustavima za navodnjavanje. No čini se danas da smo daleko od tog cilja, naime taj cilj se treba postići do 2024. godine, a mi smo do sada navodnjavanjem pokrili tek 20 tisuća hektara. Krajem lipnja ove godine u Baranji je u pogon pušten najveći sustav za navodnjavanje u Hrvatskoj, lateralni kanal Kneževi Vinograd i Zmajevac, dug 12,3 km, s potencijalom navodnjavanja čak 5000 hektara oranica, no nacionalni program navodnjavanja započeo je gotovo 15 godina ranije. 2003. godine, kada smo imali 0,8% navodnjavanih od ukupno obradivih površina, i tada je struka pokucala na vrata tadašnjoj politici koja je dala zeleno svjetlo. Načinjen je nacionalni program za navodnjavanje i gospodarenje vodama i zemljištem. To je uradila struka. Danas imamo oko 18 do 20 tisuća navodnjavanih površina, a plan je do 2024. 65 tisuća. Iz današnje perspektive teško dostižno, pa koji su glavni uzroci usporavanja tog trenda? Navodnjavanje nije jednostavno. Ljudi koji su onako ušli malo u navodnjavanje, rekreativno dobro, ali kad su se ozbiljno počeli baviti navodnjavanjem, onda su vidjeli da tu ima puno, puno stvari. Konačno i zadnja karika, tržište. Ako vi nemate tržište, nemate radnu snagu, ako vas banka ne prati, ako nemate struku, da to nije prava mjera. A da bi navodnjavanje postalo isplativa mjera, nužan je aktivniji angažman države, baš kao što je to nedavno bio slučaj u Baranji. Navodnjavanje vam je kao kod gradnje ceste ili plina. Država treba izgraditi osnovnu mrežu na koju se korisnik priključuje i plaća taj priključak. Jel? Dakle, uređenje voda je ozbiljan velik posao, to struka, Hrvatske vode, struka mora napraviti na najbolji način.
baš kao što je to učinjeno u nekim poljoprivredno razvijenijim zemljama koje se ne mogu pohvaliti s toliko prirodnih bogatstava koliko ih mi imamo, ali se mogu pohvaliti sustavom. Bio sam na prostorima južne Španjolske u Valenciji gdje ima na 300-400 km proizvodnja, znači u krug proizvodnja mandarina na relativno suhom podneblju, međutim država je cijelu planinu okružila branama u koje skuplja vodu i onda se to pušta i navodnjava. Stoga bi se poljoprivredni proizvođači koji u blizini imaju izgrađenu infrastrukturu trebali educirati, napraviti računicu i ozbiljno razmisliti o privilegiji koja im se pruža. Navodnjavanje u ratarskoj proizvodnji je isplativo ako u normalnim godinama imate normalne aplikacije. Međutim, u ovakvim ekstremnim godinama računice sigurno nema. Naš motiv je bio da osiguramo dostatnu hranu, rekao sam, u blizini farme, jer da nismo navodnjavali, mi tu hranu ne bi imali, jer na lagano pjeskovitim tlima na kojima smo mi tu egzistiramo, ta proljetno-jesenska proizvodnja praktično nije održiva bez navodnjavanja. Uz ovaj dio suporta različitih fondova, države, različitih investitora, mi moramo navodnjavati svoje površine, o tome smo sada razgovarali vani sa nekolicinom ljudi velikih. Dakle, mi moramo navodnjavati svoje površine da bi bili konkurentni, da bi imali za sebe, a na kraju da bi bili konkurentni. Bez navodnjavanja više to nismo, sigurno. Stabilna proizvodnja visokodohodovnih kultura, neovisno o padalinama, te poboljšan režim zemljišta samo su neke od prednosti navodnjavanja. Da bi dosegli ciljanih 65.000 navodnjavanih hektara do 2024. potreban je jači angažman države, ali i pronalaženje računice od strane poljoprivrednih proizvođača. Uzgoj batata u Slavoniji pa i u cijeloj Hrvatskoj prije 10 godina bio je uistinu prava rijetkost, a u ovu avanturu upustio Ante Grizelj iz Jakšića. No Ante je ovo učinio prije svega zbog svog zdravstvenog stanja. Naime, godinama se borio sa dijabetesom, a kako batat ima iznimno nizak glikemijski indeks, onda je dobar za prehranu dijabetičara. Uz to Ante sada po novom uzgaja i kivano, a sve su ovo mogli provjeriti kupci na Osječkoj glavnoj tržnici u okviru Zelenog četvrtka. Gotovo četvrt stoljeća Ante se bavi poljoprivredom i uzgojem pšenice, kukuruza i uljarica, no prije 10 godina počeo se baviti uzgojem još jedne, do tada na ovim prostorima nepoznate kulture. Opredelio sam se za proizvodnju batata najviše iz razloga zbog toga što sam dobio dijabetes. A na internetu sam pročitao da je on jako dobar za dijabetičare jer ima jako nizak glikemijski indeks. Tako da sam riješio prije 10 godina da uvedem to u proizvodnju. I mogu reći na svom primjeru da sam zadovoljan sa regulacijom šećera. Batat se može spravljati na nekoliko načina i u slanoj i slatkoj varijanti. Batat se može pripremati kao klasično kao krumpir. Kao svaki krumpir, može pire krumpir, može prženi krumpir. Može da se pravi kolači od njega, može batat, odnosno krumpiruša, batatuša, jel da, umjesto krumpira i da batat. Zatim mogu razne vrste kolača se mogu praviti od batata, pošto je on dosta slastan. Prije 10 godina kupci nisu mnogo znali o batatu, no danas se već uspostavila stalna mreža kupaca, pa Ante razmišljaju o proširenju proizvodnje. Aplicirao sam sad za mjere ove za male poljoprivrednike i ako mi se odobre sredstva, onda bi se proširio, jer zato treba skladište i nešto strojeva, pa bi išao na veću proizvodnju. Trenutno na četvrti jutra zemlja Ante dobio 3 do 4 tone batata, što je iznimno dobar urod, no iza dobrih rezultata krije se i puno rada. Batat se proizvodi iz presadnica. Znači, da je klima kod nas toplija, da je više bilo ovakvih godina kao ova, onda bi se on čak mogao i direktno saditi, kao iz gomolja, odnosno kao krumpir. Međutim, pošto nije to tako, onda se on sadi iz presadnice. Proizvede se presadnice i to se sadi, presađuje negdje u 5. mjesecu.
a vadi se koncem devetog. Uz uzgoj batata, ovaj inovativni eko uzgajivač odlučio se okušati i uzgoju kivana. To sam isto pronašao na internetu, tako da sam to uveo isto više radi sebe, jel'a? Ali evo sad zadnjih godina pokušavam to malo i da dođe na tržište, jer je to egzotično voće koje je poreklom iz Afrike. Ima puno minerala i antioksidanasa. Obzirom na iznimno hranjiva svojstva kivana, preporuka je konzumirati jedan dnevno, posebice sada u jesen kada tijelo treba opskrbiti dovoljnim količinama vitamina. Toliko u ovom izdanju emisije Zlato ravnica. Mi vam dajemo zadatak do sljedećeg puta svakako pokušajte barem u jedan svoj obrok uvrstiti ili batat ili kivano, pa ćete i vi provjeriti kako se radi uistinu o ukusnom voću i povrću. Do sljedećeg susreta, lijep vam pozdrav!